pun milosrđa. Dakle, milosrđe prema onima koji su jadni, koji ne mogu i nemaju, koji su potrebiti. Pun milosrđa Gospodar gleda svoja stvorenja koja se međusobno razdiru i nadmašuju jedni druge u okrutnosti. Sad ovdje govori o biješnjenju naroda, time o svjetskom ratu. Ovdje ne govori o tome što se ti sa svojom sestrom ili bratom svađaš oko ostavštine, tko će dobiti veći stan i u boljem kvartu. Iako je to ista neljubav koja vodi do kraja. I da si ti kojim slučajem predsjednik ili predsjednica, a tvoja sestra drugi predsjednik ili predsjednica, i vi bi se potukli oko neke možda države zbog njezinog ulja, nafte ili zlata. Samo što ste na drugoj poziciji. Ali isto zlo je i u vama i u državnicima. Razumijete? I to zlo vodi do kraja. Ljubav se ohladila i bezakonje razmahalo. Matej 24:12. I sad ti u toj beznadežnoj situaciji koja sigurno vodi u propast. Dakle, to što tebi izgleda beznadežno, dobro ti izgleda beznadežno je. Nema više nade za čovječanstvo. Ima za pojedince nekolicinu. Dakle, ako ti se čini bezizlazno, imaš pravo, nema izlaza. Ima samo propast, uništenje i novo stvaranje. I razlog tome je ta ljubav, zla ljubav, zbog koje ti recimo ne ulažeš u kraljevstvo. A pri tome ne mislim daješ meni, nego ti je stalo da evanđelje Isusa Krista, jedina poruka koja duše njegove djece može izbaviti od vječne propasti, od užasne agonije. Tebe boli briga da to dođe do njih. Ne ulažeš ni vrijeme, ni energiju, ni novac. I ta tvoja ljubav, to zlo je razlog za kraj. I da si ti državnik i ti bi ista zla radio.